Bravo i za mlade ljude koji će nam se pridružiti, jer naime u nedjelju u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski Žak Hodek zajedno s prijateljima, prijateljicama, Ninom Kraljić, Dinom Petrićem, Memom Gagorom, Martinom Milošević i ostalim mladim talentima koje smo gledali u Voice-u nastupit će na humanitarnom koncertu Sve za njih u 19 sati, kao što sam već rekla, u Lisinskom. Koncert je organizirala udruga Ljubav na djelu kako bi skrenula pozornost na rad svoje udruge i sakupila novac za daljnji rad. Pa već smo vidjeli naše dvije gošće, dio gostiju jutro s kojima ćemo najaviti koncert. Nina Kraljić, pobjednica Voice-a i Martina Milošević, jedna od natjecateljica. Dva ponosa naše televizije i ovog velikog projekta koji je završen. A i mama i kćer Vuletić stavljaju upravo mikrofone, pa će nam se pridružiti. Ali evo, možemo pitati Ninu. Nina, tebi ovo nije prvi put ovako jedan humanitarni koncert. Nije. Evo, imali smo, znači, ako se ne varam, prošli tjedan, ja nisam baš dobra s datovima. Kad nešto prođe, onda Već misliš na dalje? Mislim na dalje. Znači, projekt je isto bio divan. Pogotovo razgovaranje telefonski sa ljudima koji su zvali. To je bilo prekrasno. Jeste se upoznali sa gospođom Vuletić i njenom kćeri? Znači, Ljiljana Vuletić, predsjednica udruge Ljubav na djelu. Osnovali ste udrugu prije 7 godina. I vaša kćer Antonija Vuletić, danas 18-godišnjakinja. Dobro jutro, Antonija. Dobro vam došla. Hvala. Pa, predstavite nam malo udrugu. Evo, udruga je od 2008. godine počela se baviti humanitarnim radom. No kada se moje dijete razboljelo 2011. godine, tada se stvorila jedna grupa ljudi roditelja koja je na odjelu onkologije u Klaićevoj bolnici doživjela iste stresne i traumatske iskustva i mi smo se okupili u udrugu i željeli smo pomoći ne samo našoj djeci i svoj djeci drugoj, a također i medicinskim radnicima i liječnicima. Prvenstveni cilj nam je bio da uredimo odjel onkologije. Evo, sad u ponedjeljak smo tome svjedočili da je i tome konačno došao kraj. I u međuvremenu su se stvorili predivni projekti za djecu. Mi smo slušali potrebe roditelja, što im je najpotrebnije i evo, stvorili smo do sada projekt Help Desk gdje se mogu obratiti svi roditelji kada dođu na odjel, sve moguće, socijalna prava, mirovinska, što god im treba, od ono najmanje žlice do kamiona, da tako kažem. Nakon toga smo sa psihoonkološkim centrom stvorili projekt Moja školica, a trenutno smo u osnivanju jednog rehabilitacijskog centra sa našim partnerima, Klaićevom bolnicom, Zdravstvenim veleučilištem i Katoličkim veleučilištem. Puno stvari ste nam rekli, Antonija. Ti si prvi put, čini mi se, operirana bila sa 8 godina, je li tako? Sa 9. Sa 9 godina. Koliko si provela u bolnici i evo, što ti je možda bilo najteže ovako iz tvog iskustva? Pa, dosta sam dugo provela u bolnici. A i nije mi bilo svejedno, bilo mi je toliko strah i pogotovo kada mama nije morala ostati sa mnom. Naravno. U to vrijeme, znači, roditelji nisu mogli biti. Nisu mogli. Da, to nam je bilo najteže. Sad si i sama volonterka u ovoj udruzi, pjevaš u zboru udruge. Reci nam malo o tom zboru, hoće li zbor nastupati u nedjelju? Hoće sigurno i više mlađe od mene će biti s nama, a i vodi nas sestre Husar, što idemo u njihovu školu pjevanja, tako da nam je i velika čast i veselje. Dobre mentorice imate. Ovo što slušamo je spot koji ste snimili, evo vidimo i cure vašeg mentora. E pa Martina, kako se ti pripremaš za koncert? Mi zapravo želimo sve naše gledatelje zainteresirati da provjere ima li još karata, ima li još ulaznica. Što ćeš izvoditi? Dakle, izvodimo svi pjesme iz Voice-a koje smo pjevali. Ima tu nekih novih dueta i tako, pripremamo iznenađenja. Koje su to pjesme? Da čujem, podsjeti nas. Je li ti malo zapjevao s njima? Pa eto, ja mogu reći da pjevam pjesmu Stay koju sam pjevala na Blindu i sa Ninom pjesmu Say Something. Naša pjesma iz dvoboja i pjevam jedan duet sa Žakom. Eto, neću otkutati. Znači, duet sa Žakom i duet sa Ninom. Nina, tvoji dueti? Pa, evo, ja sam, pošto sam imala već duet sa našim dragim mentorom, ja ponavljam duet sa finala. Isto kako je ona rekla, znači, pošto radimo neki reunion
našeg Voice-a koji smo prošli samo u drugom ambijentu. Isto ponavljam neki tijek kroz koji sam prošla kroz natjecanje. Koja je pjesma bila u finalu, u duetu? U finalu je bila Euforija. Euforija. To si trebao zapamtiti takvu izvuku. Nina, ti si bila sa Žakom upravo u bolnici u Klaićevom, na onkološkom odjelu. S time da je moj mentor bio još u jednom navratu, nekoliko navrata prije, baš unutra u bolnici. Mi smo bili vani, igrali se s djecom. Mislim, rekao mi je samo da je to stvarno jako teško, ja sam isto osjetila, to je jako teško iskustvo, normalno da čovjek ima potrebu pomoći, da je to jedno okruženje koje apsolutno mijenja i roditelja i dijete i to se osjeti, ali i djeca su nevjerojatno, možda zbog te situacije u kojoj jesu, ali nekako mislim da ne samo zbog toga toliko zapravo inteligentna je, toliko jaka u cijelom tom procesu da se čovjek zaista može samo diviti. U svakom slučaju, dojmljivo iskustvo. Kako ćete ovaj novac prikupljeni? Nadamo se da će dvorana biti zaista rasprodana, iskoristiti. Za koju namjenu? Pa evo, ja se isto nadam. Nama su potrebe financijske velike. Mi imamo 3 smještajna kapaciteta koje smo dobili od grada Zagreba. Konstantno ga održavamo i uređujemo, a naši roditelji koji tamo žive, to je u neposrednoj blizini Klaićeve bolnice, ne plaćaju ni režije, ni održavanje, apsolutno ništa. Čak roditeljima i pomažemo i financijski. Jer nam dolaze iz ruralnih sredina, a oni tamo žive od poljoprivrede i dođu u Zagreb, oni stvarno težak im je život u Zagrebu. Da, tako da ja sam pročitao da vi zapravo plaćate i dio pretraga. Zar je to potrebno ako imamo zdravstveno osiguranje? Pa gledajte, neke pretrage stvarno nisu moguće preko HZZO-a. To svi znamo. Vi kad dođete sada u ljekarnu, vi dio lijekova morate i platiti. A moramo to reći, stano, da, moramo da, to glasno reći da dobijemo taj dojam. Znači, za djecu ne pokrivaju se svi lijekovi za djecu koja boluju od ovakvih bolesti. Da, ne, kompletno se svi lijekovi podmiruju, ali postoje neke situacije kada vi morate izvana nabaviti jedan lijek koji nije na listi HZZO-a i tada mi podmirujemo. Ali mislim, moram reći da je skoro 99% da se podmiruju. Kemoterapije, to apsolutno. Postoje lijekovi koji su potrebni djeci koji su niski leukocita, imunokompromitirajuća djeca. Roditelji jako puno novaca tu izdvajaju, a naravno to nam je jako važno. To nije na listi HZZO-a. Isto tako kada na liječenje idu djeca u inozemstvo, recimo konkretno nam djeca idu u Švicarsku na protonsko zračenje. To je protonsko zračenje, zračenje koje djeca mogu do 3 godine ići, kod nas to ne postoji. I to je preko HZZO. Ali dio smještaja i putovanja nije podmireno. Tamo su životni troškovi jako veliki. U Švicarskoj vam jedan kruh vam samo dođe 10 kuna. I onda vam dođe roditelj tamo ono, sa bolovanjem od 500 kuna. On nema od tamo od čeg živjeti. Evo, i u tom smislu najviše pomažem. Ono, Antonija, kako ti pomažeš sada mladima i djeci u bolnici, ti i tvoji prijatelji iz Bora, čula sam da im idete pjevati u bolnici. Pa da, to smo i prije radili. Došli smo djeci koja su ležala. To je u sklopu bila Vesela srijeda. To je u Klaiću jedan dan u srijedu koji dođu mnogi ljudi iz Borovi i Crveni nosevi su došli. Pa onda dođu djecu veseljavati kako im i sa pjesmicom i sa pričama, pjesmama. Evo, ja sam neke isto i izmislila bar za djecu. Ajde. Jer došla sam veliki pjesnik i 2005. to se izrodilo kad sam ja već ležala. I tako, bila je meni drago i veliko nekak sreća da usrećim tu djecu, pogotovo manju. Tvoja bolest sad pod kontrolom, više se nije vratila? Nije, hvala Bogu. Pa hvala Bogu i evo da nekako ovako pozitivno završimo ovaj razgovor. Još, Martina, pozovite gledatelje da se jave, točno gdje, što? Dakle, u nedjelju u 19 sati na večer Tim Žak pjeva za dječice iz Klaićeve. Dođite, ulaznice možete kupiti na blagajnama koncertne dvorane Vatroslav Lisinski ili na putem online servisa ulaznice.hr. Ovo što vidimo na našim ekranima je web stranica Ljubav na djelu. Dakle, sve informacije i o udruzi i o koncertu možete i na toj stranici vidjeti. Hvala vam lijepo, veselimo se koncertu. Antonija, specijalno da čujem tvoj veseli i raspjevani zbor.
I samo zovite tu Sanju kad god ti treba neki savjet vezano uz pjevanje. A ima ona mentorice prava.